Nevrijeme je jučer tijekom popodnevnih sati štetu učinilo i Brdovčanima. Deseta godišnjica Kuburaškog društva Tri kralja okupila velik broj ljudi. Udruga umirovljenika općine Brdovec obilježila svojih 30 godina djelovanja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Sjevernu, središnju i istočnu Hrvatsku jučer je tijekom popodnevnih sati zahvatilo nevrijeme. Ranije je na to upozoravao Državni hidrometeorološki zavod, ali je štete bilo unatoč oprezu. Olujni vjetar pogodio je i Brdovec. Jučerašnje nevrijeme štetu je nanijelo i u brdovečkom kraju. To je bilo kršlo, to odjedanput došlo. Ja to ne mreš vjerovat, da tak nevrijeme može biti i u tak jak vjetar. I kiša, i prsta pred nosom nisi vidio. Ne? I to je sve dole, tu za ove donje strane došlo i sve za svim gore išlo. To je bilo jučer negdje oko 3 sata popodne. Tornado, jednostavno tornado. Ja sam se našao samo u jednoj rupi, a oko mene sve je nastalo sivilo. I onda je kuća, sve se počelo treći, sve se... Jednostavno tutnjavina, užas, užas. 58 godina imam, ja to doživio nisam i vjerojatno nikad neću. Evo, gledamo na objektima štete, evo krov koji ima nekoliko tona, da. Novo drvo, novo sve, veter, lajsnet, odneslo ga je na drugu zgradu. Odneslo ga je ko da je od kartona, da smo ga nas dvojica sad primili karton i da smo ga prebacili. Evo, grede nekoliko desetina kila, teške su 10-15 metara dalje. Tako je, užas. Šteta strahovita. Evo, osim materijalne štete tu, evo, svi smo mi vezani za drvo, ovaj stoljetni kesten. Pod njim sam ja odrastao. Moja pokojna baka, uvijek smo ljeti kuhali ručkove. Volio sam ga i ja sam ga, on je star, pa sam ga malo gore skratio. Ali sad, evo, došao moj kraj i to je od njega. Slomilo ga košibicu. Košibicu ga od njega, gotovo. Evo, krošnja je pala i na usade i na... Sve, na tamo su i brajde, i kao se zove, i ograda. Sve je zrodilo, jednostavno sve je zrodilo. Sami vidite da je šteta ogromna šteta. A šta ću? Idemo dalje, kaj Bog da. Na udaru ovog nevremena nije bio samo Brdovec, već cijela Hrvatska. Najvažnije je da pritom nitko nije stradao. Štete negdje su malo veće, negdje malo manje. Nisu takve kakve su bile prošle godine u 7. mjesecu. Ali evo, naši ponoviti, najvažnije, niko nije stradao, a evo, te neke štete ćemo mi nastojati što prije sanirati. U Hrvatskoj se u nastavku tjedna očekuje nestabilno te djelomice ili pretežno sunčano vrijeme. Lokalno je moguće malo kiše, a zatim su uz jači dnevni razvoj oblaka, većinom na kopnu vjerojatni pljuskovi i grmljavina. Neki dan bila je 10. obljetnica Kuburaškog društva Tri kralja. Proslava tim povodom okupila je velik broj ljudi, pri čemu ih svi hvale što njeguju tradiciju i što su jedno aktivno društvo. Kuburaško društvo Tri kralja broji 10 godina. To je dosta dugi period Kuburaškog društva Tri kralja. Bilo je i uspona i padova, ali eto, svi skupa smo to zajedno prebrodili i danas slavimo tu našu 10. obljetnicu društva. Mislim da je danas svakome članu biti čast i ponos ovog Kuburaškog društva. Što ste danas za ovu svoju obljetnicu priredili mještanima Jakovlje? Evo, za ovu obljetnicu 10 godina odlučili smo počastiti mještane našeg Jakovlja i okolice sa volom. Znači, imamo još tu neke razne delicije. Napravili smo brošuru kroz naših 10 godina djelovanja društva. Znači, svako ko hoće može si uzeti brošuru, malo pročitati o društvu i tako dalje. Prvih 10 godina je za vas. Koji su vam planovi u sljedećih 10, 20, 30, 50? Evo, znači, prvih 10 godina budemo prebrodili i to će biti iza nas. Znači, dalje slijede novi izazovi. Nadam se da bude društvo opstalo kako je do sad. Ja bih se zahvalio još jedanput svakome članu i članici na doprinosu za društvo. Još jedanput jedno veliko im hvala.
i nadam se da ćemo nastaviti tako dalje i promicati i ovo naše Jakovlje. Bio je ovo jedan lijepi jubilej jednog dobrog društva. Dan zajedničkog obilježavanja povodom 10. obljetnice postojanja okupio je velik broj ljudi na školskom igralištu. Slavimo njihov 10. rođendan, 10 godina ponosa, tradicije i njihovog zajedništva. Ovom prilikom evo željela bih čestitati svim članovima Kuburaškog društva i članicama. Moram napomenuti da je u Kuburaškoj društvu Tri kraja imamo jedan lijepi broj žena Zaprešićkog kraja koje su se učlanile u Kuburaško društvo. Po tome je naše društvo specifično i postale su ravnopravne članice svoje udruge. Ja im moram zahvaliti na svemu što rade, na svemu tome što promoviraju sebe, ali isto tako i našu općinu Jakovlje, na svem trudu što su uložili ovu udrugu kako bi ona iz godine u godinu bila sve bolja i imala sve više članova, ali isto tako i na tome što su uvijek tu, što su i postali počasna straža općine Jakovlje i mogu reći da stvarno promoviraju općinu po cijeloj Republici Hrvatskoj, ali i van njenih granica, to znači i u Republici Sloveniji s kojom su sklopili jedan ugovor gdje idu sa jednim projektom na europske fondove kako bi napravili jedan lijepi film zajedno sa tom udrugom iz Slovenije i na taj način isto promovirali našu općinu Jakovlje. Kuburaši su naša, rekao bi, jedna među najboljima udrugama na općini Jakovlje. Ja podržavam njihov rad. Uvijek ja sam njihov počasni član, mene su proglasili ove godine počasnim članom i ja sam uvijek uz njih. Ali ovo je jedno prekrasno druženje, puno mještana općine Jakovlje. Vidjeli ste da su nam došli i budući europarlamentarci ovdje, tako da ja se jako veselim i želim im puno sreće u radu. Izvrsno, stvarno je bilo fantastično, lijepo društvo, prekrasno vrijeme, a njegovati naše tradicije mislim da je isto tako nešto što sve nas raduje. Koliko je bitno njegovati tradiciju? Vrlo bitno, jer ne možete ići naprijed ako ne znate odakle dolazite i upravo je to tradicija. Mislim da je to vrlo važno da njegujemo tradiciju, da držimo do našeg identiteta, upravo zbog toga da bi imali bolju budućnost. Nažalost, odaziv je mladih članova u čuvanju tradicije ispaljivanja iz Kubura slab. Bilo kako bilo, svaki je član u Kuburaškom društvu Tri kralja dobrodošao, baratao on ovim naizgled opasnim starinskim vatrenim oružjem ili bio potpora u pripremi jubileja poput ovog, pri čemu su bit druženje i zabava. Udruga umirovljenika općine Brdovec u Laduću je održala svoju skupštinu na kojoj je obilježeno njihovih 30 godina djelovanja. Izvršni odbor izabrao je i radno predsjedništvo na čelu s novim predsjednikom Zoranom Miočem. Treće sklapa ugovori poduzima. Na održanoj skupštini Udruge umirovljenika Brdovec prema odluci izvršnog odbora ulogu predsjednika udruge preuzeo je dosadašnji potpredsjednik Zoran Mioć. Kako ističe, ulogu nije rado preuzeo zbog financijske situacije u kojoj se udruga našla. To je ono što me mučilo zapravo, preuzeti odgovornost sa jednim određenim minusom udruge mi nije nikako pasalo i onda uz razumijevanje naravno izvršnog odbora to smo konsolidirali jer udruga ipak mora poslovati sa apsolutnom nulom, tako da uz podršku izvršnog odbora i danas iz skupštine, nadam se i s pomoć općine, danas je to gospodin načelnik i obećao, mi ćemo udrugu izvesti na pravi put. Evo, izabrali smo danas novog predsjednika i kako njega znam, koliko je ambiciozan i koliko je predan poslu, da će tako biti i u budući. Na skupštini se raspravljalo i obilježavanju 30 godina djelovanja i rada udruge, a tim povodom i priznanjima svim zaslužnima. U prvoj varijanti, kad smo podijelili jedno 40-50 priznanja za 25 godina, tada smo shvatili da ima i ljudi koji bi trebali zaslužiti, a nisu na tom prvom spisku bili, pa smo onda odlukom izvršnog odbora rekli da svaka podružnica da prijedlog priznanja povodom 30 godina, ali smo još dodali i 5 posebnih priznanja i to je izvršni odbor prihvatio. No, međutim, gospodin Lopatić ima konstruktivan prijedlog i ono što sam obećao danas na skupštini da ćemo razmotriti njegov prijedlog, pa možda i ljude koji su 30 godina u udruge i još su živi da dobiju neko priznanje. 30 godina, ne znam da koja udruga ima 30 godina, a sigurno je najbrojnija.
To je ono najvažnije. Evo, ja čestitam svim onima koji su sudjelovali u ovih 30 godina u radu. Nažalost, neki nisu živi, ali stvarno jedna udruga koja je dala nevjerojatno puno za, evo, ja bih rekao, bolji život naših starijih građana. Koliko je tu bilo izleta, koliko je bilo tu posjeta, koliko je bilo tu ono zagrljaja, tople riječi, i to je u stvari bit ove udruge, da brine o starijim osobama. Na skupštini je istaknuta i dobra suradnja s općinom, koja iz godine u godinu uvelike pomaže rad udruge unutar svojih mogućnosti. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja temperatura kretaće se između 9 i 12, a najviša dnevna između 22 i 24 stupnja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!